U saopćenju koje smo dobili iz Ministarstva unutarnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona stoji: na području kantona javni red i mir u posljednja 24 sata narušen je u 7 slučajeva, kojom prilikom je jedno lice zadobilo lakše tjelesne povrede. Juče u 22:10 u mjestu Podvinci policijski službenici na području općine Visoko zaustavili su putničko motorno vozilo marke Golf 2 bez registarskih oznaka kojim je upravljao HA iz Visokog i putničko motorno vozilo marke također Golf 2 bez registarskih oznaka kojim je upravljao HN iz Visokog. Kako je utvrđeno, izvršenom kontrolom u vozilima se nalazila drvna masa bez odgovarajuće dokumentacije. Navedena lica su lišena slobode i zadržana u prostorijama za zadržavanje, dok su vozila zajedno sa drvnom masom izmještena na službeni parking policijske stanice Visoko. Izvršen je uviđaj od strane istražitelja policijske stanice Visoko. Inače, na području kantona dogodilo se 11 saobraćajnih nezgoda u kojima su 3 lica zadobila lakše tjelesne povrede, dok je na vozilima pričinjena materijalna šteta.